vrlo opasna, što se sada pokazuje. Dakle, država s kojom treba drukčije, to se neće promijeniti odlaskom Putina. Na njegovo mjesto može doći neki general za mjesec dana ili godinu dana. E onda tek ne znaš s kim imaš posla, ali Rusija ostaje. Zemlja sa 6000 nuklearnih bojevih glava, nevjerojatno razornim oružjima i drugom vrstom političke kulture. Ja od Rusije ne očekujem ništa. Dakle, to nije degradacija Rusije, naprosto to je drugi, treći, drugi svijet, četvrti svijet. Imam očekivanja od naših saveznika, od onih koji nas štite, to su SAD, najviše od njih, ne od Velike Britanije, niti od Njemačke iz drugih razloga, i to ono što mene zanima. Dakle, to je moja familija, u širem smislu riječi. Rusija nije, prema tome nema smisla sad moralizirati o Rusiji. Rusija je napala Ukrajinu, to je protivno međunarodnom pravu, to je loše, to je ubitačno,